Dobrodošli na kanal Self-Awareness Art of Change, svesnost, umetnost promjene. Ja sam Goran Sterčevski-Džino. Ovo je kanal koji će obrađivati teme povezane sa našom svesnošću i načine kako kreirati realnost kojom će upravljati sistem svesnosti. Pravit ćemo analizu i promovirat ćemo ljude i knjige koji se bave ovom temom. Ponudit ćemo svesna rješenja za koje sadašnji sistem koji upravlja našom realnošću nema odgovore. Naslov druge emisije je Pogled. Počinjemo citatom Leonarda da Vincija. Ako iz vlastitog iskustva otkrijete da je nešto činjenica i da protureći onome što je napisao neki autoritet, tada morate napustiti taj autoritet i temeljiti svoje zaključke na vlastitim nalazima i istraživanjima. Jedna moja prijateljica iz Crne Gore pitala me šta je to sistem svesnosti. Rekla je da je 20 godina u duhovnosti i da nikada nije čula za sistem svesnosti. Da li možete zamisliti tako nešto? Završila je medicinski fakultet, završila specijalizaciju u psihijatriji, sada posjeća edukaciju za psihoterapeuta. I ona nikada nije čula za sistem svesnosti. Aktivna je na društvenim mrežama, ima grupu od 20.000 followers. Ovo je tragedija za čovjeka i tragedija za nauku. Druga moja poznanica iz Švajcarske, psiholog u profesiji, upitala me je konkretno šta je to sistem svesnosti. To je osoba koja 20 godina radi kao psiholog. Pa da im odgovorimo na ovo pitanje i čim smo došli to uvida. Sistem svesnosti je drugi, duboki, novi i nepoznati sistem koji upravlja čovjekom. I ponovno, sistem svesnosti je drugi, duboki, novi i nepoznati sistem koji upravlja čovjekom. Naslov druge emisije je Pogled. Otkrivanjem svesnosti ponovo sam se rodio. Proučavanje je išlo korak po korak. Shvatio sam da nema drugog načina. Shvatio sam da se počinjem menjati. To su primijetili i drugi. Svesnost me menjala i prvi put u životu počeo sam se osjećati dobro, osjećati se živim. Osjećao sam se dobro 24 sata na dan. Sve što sam prije proučavao, društveni sistemi, religijski sistemi, yoga, sport, psihologija, dovelo me do zaključka da ne postoji sistem koji nas može dovesti do prosvjetljenja, do celovitosti. Po prvi put sam upoznao sistem koji u sebi sadrži apsolutne istine. Po prvi put sam spoznao da tumačenje svetih istina od strane običnih ljudi može biti pogrešno. Ne želim biti kategoričan u ovoj prilici i to tvrditi sa sigurnošću, ali osjećam da su u pisanju svetih knjiga sudjelovali entiteti koji su posjedovali mnogo višu svesnost od naše. U svom prvom delu, Epita, svesnosti, nudi vam izazov da otkrijete da li osjećati znači znati. Ne možemo razumjeti suštinu nekog djela ili stvari, osim ako nismo na istoj ili višoj razini, na istom ili višem nivou svesnosti od onih koji su ih stvorili. Zato nam je potrebna pomoć božanskog nama. Moja profesija stomatologa omogućila mi je, susrećući se s njom svakodnevno, da upoznam i proučavam bol, te da tražim rješenje za nju. Pronađen je lijek za fizičku bol. Ali šta je sa mentalnom boli? Kako se nositi s njom? Svesnošću. Svesnost je isceljujuća sila. Njena važnost leži u činjenici da nam nudi novi, nepoznati svetonazor, novo do sada nepoznato viđenje sveta, u kojem univerzalne istine postaju životni princip. Tek tada će biti kao na nebu, tako i na zemlji.
Danas smo svjedoci činjenice da tama, mrak, dominira svetom, ali čemu je to posljedica? Koju magiji, ako je tako možemo nazvati, je ovo posljedica? Uvid. Najveća magija je negativna energija unutar nas. Ponavljam, najveća magija je negativna energija unutar nas. To je najgora magija. Možemo se odbraniti od nje samo kada pogledamo u sebe. Niko nema ni moć ni nad kim i ne može ništa učiniti osim ako mu to drugi ne dopusti. To nam dopušta naš vlastiti nered koji sami uzrokujemo. Nitko to ne može učiniti izvana. Ono što se događa unutar osobe je najveća magija i vi ste sada u njoj. Dolazimo do novog uvida. Energija koja se razvija sa svjesnošću ne dopušta da negativna energija ima moć. I ponovo, energija koja se razvija sa svjesnošću ne dopušta da negativna energija ima moć. Ljudi se trebaju okrenuti sebi, tada će prošlost progutati magiju. Nitko nema moć ni nad kim. Svjesnost nudi izlaz iz čarobnog, zatvorenog kruga. To je jedinstveno i bitno rješenje za svaku situaciju. Ono što je čini božanstveno jeste što je rješenje trajno. Nema regresije, nema povratka problema. Jedini uslov je ići putem širenja svjesnosti do kraja, postati cjelovit, odnosno potpuno svjestan svakoga trenutka. Postoji energija koja ima veliku moć i snagu. Ljudi joj ne obraćaju pažnju, ne znaju kako je koristiti, niti si dopuštaju da je osjete. Ima iscjeljujuću moć ako s njom uspostavimo kontakt. Taj kontakt uzrokuje tok i taj tok nas polako, postepeno dovodi do toga da je postajemo svjesni. Kad postanemo svjesni, možemo je tražiti i menjati. Sklad bi vladao između duha i tela. Znali bismo kako to činiti jedni drugima i živjeli bismo zdravo i bili bismo ispunjeni i sretni. Kada postanemo svjesni protoka energije, svi članovi obitelji moći će davati i uzimati, čime će energija napraviti svoj put, svoj tek i pronaći svoje korijene i tada će ona biti mirna i moćna. Takva porodica će biti najsretnija i najmirnija, vladat će red i harmonija. Ništa je ne može slomiti. Ta energija ima moć. Kada bi ljudi znali i znali koristiti, život bi bio lep, prirodan, istinski. Najteži problemi bili bi laki. Kako to znati? Odgovor se može saznati samo jedino svjesnošću. Racionalni sistem je sistem cijena. Sve ima svoju cijenu i sve je na prodaju. Sistem svjesnosti je sistem vrednosti. Fisher je spoznao. Svijet je danas pun ljudi koji znaju cijenu svega, ali ne znaju vrednost ničega. Zbog čega je sistem vrednosti, odnosno sistem svjesnosti, izgubio na svojoj važnosti i aktualnosti? Zbog dva razloga. Zbog zloupotrebe svjesnosti i zbog neznanja o svjesnosti. Šta znači termin biti svjestan ili osvijestiti se? Do sada niko to nije uspio da spozna i objasni. Šta znači floskula treba koju koriste novine? Kumanovo treba da se osvijesti, Makedonija treba da se osvijesti, Srbija, Hrvatska, Bosna i Hercegovina, Slovenija, Amerika, Velika Britanija treba da se osvijesti. Svi govore o svjesnosti, a niko ne kaže kako da se osvijestimo. I zbog čega da se osvijestimo ako je nama u racionalnom sistemu dobro i ugodno? Zbog čega bi menjali racionalni sistem? Odgovor na ova i mnoga druga pitanja dobit ćete u sljedećim emisijama posvećenim promjeni, koje će se neizostavno desiti, ali se ne može ostvariti ukoliko vi ne preduzmete ništa. U sljedećoj emisiji ćemo istražiti problem beskod glavnih ljudi i njegove posljedice.
i ponuditi svesno rješenje za ovaj do sada nerešiv problem za sistem u kome živimo. Do sljedeće emisije opraštam se od vas pozdravom. Svako je odgovoran za svoju svesnost uvek i svud.